Dragi gledatelji, lijep pozdrav i dobro nam došli u prvo ovotjedno izdanje Ljetnog Gira. Vikend koji je iza nas bio je prepun događanja, a naše ekipe za vas su krenule u potragu za najzanimljivijim pričama. Zato udobno se smjestite i pogledajte što smo vam pripremili. U današnjem Ljetnom Giru pogledajte. Održan 61. Splitski festival. Održan je regionalni izbor za Miss Supernational Koprivničko-križevačke županije. Posjetili smo dane džeza Damira Kukuruzovića. Kako žive pjevači u trenutnoj situaciji s koronavirusom. Vraćamo se za nekoliko trenutaka. Posljednja natjecateljska večer 61. Splitskog festivala protekla je pod epidemiološkim mjerama, no unatoč tome zabave nije nedostajalo, baš kao ni kvalitetnih skladbi. Pobjedu su sa svojom skladbom odnijeli grupa Kambi i TBF s pjesmom Bambina Mia. Stručni žiri je pak odabrao Nenu Belana, koji se predstavio pjesmom Zvijezde. Zlatni galeb Grand Prix 61. Splitskog festivala otišao je grupi Kambi i TBF-u, Fit, Este Koke i njihovoj pjesmi Bambina Mia. Kao kažu u Splitu, ludilo. Ludilo osjećaj, više nego zadovoljni. Evo, iskreno, nismo se nadali ovim svim nagradama, ali evo, prva nagrada publike, to je po nama ono najbitnije. Znači, to je publika prepoznala, njima ćemo u buduće pjevati i to je najveća nagrada koja se može dobiti. Super, sretni smo, happy smo, ispalo je sve najbolje kako je moglo ispast. Putovanje je bilo zanimljivo, zabavno, lepršavo, sve momcima se lipo radi, lipo se zeza, sve petice. Radi se o neobičnoj suradnji, moglo bi se reći spoj nespojivog. To glazba je neočekivana, svašta se tu događa. Njihovu izvedbu i pjesmu kao najbolju odabrao je i medijski žiri. I ova novinarska je isto jedan dokaz da, evo, da ste nas prepoznali i puno vam hvala na tome. Ne znam šta drugo reći. Zapivat ćemo vam kad god nas budete zvali na radio da gostujemo. Pripreme za festival ističu pobjednici trajale su dugo. Prošlo ljeto je krenulo snimanje ove cijele pjesme i onda i spot i tako da proces je trajao, ali evo sad se vidi taj uloženi trud na kraju krajeva, tako da. Pisma je, znači, Josip Radić, autor glazbe, mislim, prije 3 godine je poslao meni demo neki, ideju za tekst. Ja sam napravio neku skicu teksta, onda je uletio priču Ivica Ivanišević, koji je tu i on doda svoj komad, pa je to neki demo snimljen i prošle godine u Lito se javija Antonio Franić, menadžer Kambija, da je on izabra tu pismu za Kambi, da li bi radili zajedno to kao neku suradnju. Ja sam rekao, može, super mi je ono ideja bila, pa ajmo vidjeti šta se može tu, pa sam još napisao te repove. Zadovoljstvo finalnom večeri nije skrivao ni splitski gradonačelnik Ivica Puljak, koji je naglasio važnost ovog festivala zabavne glazbe za promociju grada Splita. Pa, moji su dojmovi izvanredni, a nagrade su dodijelili žiri, publika i novinari. Njihove su nagrade, a ne moje. Ja sam dio publike, meni se prva nagrada publike sviđa. To bi bio skoro i moj izbor, možda i neki drugi, ali to je sad moj izbor. Ali ima jako puno dobrih pjesama koje ja mislim da će ostati zajedno sa građanima Splita i građanima cijele Hrvatske. Mislim da to je prezentacija grada Splita u cijeloj Hrvatskoj. Ja se nadam da će u budućnosti on postati i međunarodni kad korona prestane, kad pandemija prestane, ali mislim da smo ove godine svi zajedno uživali i ja sam jako zadovoljan. Ja jako volim muziku i glazbu i kulturu i mislim da možemo biti zadovoljni ono što smo doživjeli kroz ovih nekoliko dana koliko je trajao festival. Finalna večer 61. Splitskog festivala protekla je uz epidemiološke mjere. Pa evo, mi smo se stvarno trudili svim snagama da u ovim, u navodnicima, teškim vremenima, što i jesu za glazbu, da napravimo jedan iskorak, da ljudi dođu na festival, da uživaju u tome, a ujedno da su na neki način mirni, sigurni
da im se ništa neće loše dogoditi u smislu same situacije sa ovim našim problemom epidemije koje se događa. Ove godine po prvi put u povijesti Splitski festival izašao je van okvira prokurativa. Sve skupa je lipo bilo, meni se sviđa da smo uspjeli dovući to do kraja. Cijeli grad je nekako ovaj put stvarno živio sa Splitskim festivalom. 7, 8, 9 dana festivala po gradu, koncerti TBF-a, Kubizma, Splitski džir, Nina na Peristilu, orkestar Hrvatske ratne mornarice ispred HNK. Mislim da smo stvarno učinili dobar posao i na kraju kruna svega, ta 3 dana, prokurativa, Doris, samo takva kakva Doris može biti, prokurativa na nogama. Drugi dan, retrospektiva, pokazali smo da imamo stvarno ljude koje trebamo slaviti vječno, to su Ivo Tijardović, Jakov Gotovac, Zdenko Runjić, Ljubo Stipišić. 4 vremena, 4 različita stila, ali na neki način objedinjena u jednu večer koja je rezultirala stvarno nečim što naš čovjek voli. Znači, svi ljudi iz Splita, iz Dalmacije, iz Hrvatske znaju te pjesme, ta djela i bilo mi je drago to spojiti u jednu večer. Samo finale, novi skladbi, bilo je 25 novih pjesama, vidjet ćemo što će se vrtiti. Po pitanju publike, drugo mjesto Srebrnog galeba osvojio je Dražen Zečić, a treće mjesto publike Brončani galeb otišao je u ruke Tomislava Bralića i Klape Intrade. Stručni ocjenjivački žiri Zlatni val dodijelio je Neni Belanu s pjesmom Zvijezde, Srebrni Loren, dok je Brončani val dobio Teddy s Palatom. Pijanist, skladatelj i peterostruki dobitnik Porina, Zvijezdan Ružić, za snimanje posljednjeg spota izabrao je plažu Sakarun na Dugom otoku. Ništa čudno, osim što je pijano stavio na ponton i zaplovio. Evo priče. Pijanist, skladatelj, peterostruki dobitnik diskografske nagrade Porin te šesterostruki dobitnik strukovne nagrade Status u kategoriji jazz klavir za snimanje posljednjeg spota izabrao je plažu Sakarun na Dugom otoku. Ne bi to bilo ništa spektakularno da Zvijezdan, ekscentričan kakav je, klavir nije stavio na ponton i zasvirao. Pianotron je spoj dvije moje najveće ljubavi, koncertnog klavira kojeg sviram s desnom rukom i melotrona, prvog analognog sintesajzera kojeg sviram s lijevom rukom i još s lijevom nogom sviram 6 pedala u kojima dodajem razne ritmičke efekte i sve to skupa sam ja nazvao pianotron. To je jedan hibrid koji još nitko u svijetu nije napravio, što vam sad zvuči simpatično, ali u onom trenutku kad sam ja tek krenuo ostvarivati tu svoju viziju, bilo je sve samo najjednostavno. Sve je krenulo, prvo sam na Riječinu postavio nasred rijeke klavir i tu to je bilo komplicirano jer smo slagali na preko 2 metra dubine podvodni stage na koji smo onda stavili moj klavir i melotron. Postoji spot, skladba se zove Abundance and Peace, snimana na Riječini. To je bio prvi moj izlet sa plovećim klavirom. Volim spajat svoju glazbu sa prirodom i da, nekako očito volim i plovit. A onda je uslijedio moj najveći ikad izazov, a to je da skladba Sakarun, koja je baš i nastala inspirirana plažom Sakarun na Dugom otoku, dobije svoj video spot i kako ja tamo ljetujem već 4 godine, posljednje 3 godine proveo sam u vizualizaciji kako da ja postavim taj klavir na neki ponton na sredini te uvale. I koliko god da jesam je lud i hrabar, to mi se činilo i preludo i prenemoguće. Međutim, prošlog ljeta kad sam došao na ljetovanje na Sakarun, ugledao sam na plaži na sukan ponton,
Onako, taman je bio, par, ono, 3 metra puta 2, on ni prevelik, ni premalen, i po njemu su tamo ljudi skakali, sunčali se, svašta radili, a meni je samo bila misao, nemojte mi ga razbiti, to će biti moj ponton s kojim ću ja isploviti van. Mada nisam znao ni čiji je, ni da li će to biti moguće i tako dalje. I onda sam tamo 2 dana prije kraja mog ljetovanja uhvatio navečer ovog Dinu iz Beach Bara i pitao ga, Dino, čiji je ovaj ponton, ja bih možda na njemu snimio spot. I on kaže, pa to je naš od Beach Bara i još nikad nije bio uopće u moru. Klavir je zaplovio, ja sam zaplovio s njim. Bilo je ludo, bilo je rizično, malo je falilo da ga potopim. Koštalo bi me jako puno, ali eto, kaže se da hrabre sreća prati ili sreća prati hrabre, pijan je Bog čuva, pijan nisam bio, ali da, sreća očito prati hrabre, jer to je bilo sve samo nesigurno. Zvijezdanovu viziju realizirali su njemu dragi, pomno birani ljudi. Uvijek idem od te ideje da je sve energija i sve to je jedan energetski zapis, a znači da moraju svi ti ljudi biti sinkronizirani. Ja hvala Bogu imam predivan tim koji me vjerno prati i u svim mojim ludilima. Tako je bilo naravno i na Sakarunu i stvarno nam je bilo ludo i nezaboravno. To su onako priče za unuke za jednog dana na koje sam stvarno ponosan. Problema je bilo i to čak 2, šaljivo će Zvijezdan. Kad je došao Grga, dostavljač iz Yamahe, i kad je vidio ponton na koji sam ja naumio staviti klavir na dan snimanja, rekao je, ovo ne bi išlo, ovo bi se potopilo. I tu je nastao problem i onda sam ja naravno morao preuzeti rizik na sebe i poslao službeni mail u Yamaha Europe, čiji sam artist, da u slučaju da se klavir potopi, da ću ja platiti štetu. I tad smo se smijali, ja sam očito bio dovoljno u adrenalinu da ne mislim o stvarnim posljedicama, da se to zapravo desilo i kako bi to izgledalo. Rekao sam, diži ga gore, idemo ploviti, i otišli smo na 80 metara izvan plaže. To je bila prva situacija, a drugi problemčić je bio taj da kad smo došli na Sakarun, pošto je to vrlo popularna plaža i svi vole tamo naravno biti oko podne, plaža je bila puna kupača. I onda sam si mislio, čekaj malo, sad sve ovo ludilo, ne možemo imati sad na plaži niti suncobrane, niti lufmadrace, niti ljude, to mora izgledati perfektno. Ja sam rekao mojoj menadžerici Martini, slušaj, Tinči, lijepo odi, otvori račun u Beach Baru na mene i odi po plaži i svih pozovi da mogu piti na moj račun ova 2 sata snimanja. Jedini uvjet je da moraju ponijeti sa sobom sve svoje ručnike, lufmadrace, suncobrane i ostalo. Na neku čudnu foru Martina je to uspjela, ne znam ni sam kako, ali uglavnom u roku 20 minuta plaža je bila prazna. Ne znam točno prenijeti u riječi taj osjećaj, ali znam da me evo ježi kad ga se sjetim, jer je toliko moćan bio i pamtit ću ga dugo sigurno, tako da... Da, bilo je to čista magija. Iza Zvijezdana su 3 autorska albuma, a projekt Pianotron, koji je trenutno u fazi završetka, rezultat je njegovog cjeloživotnog rada, odrastanja i traženja, kako na privatnom, tako i na glazbenom putu. Ovaj virtuoz smatra kako je priroda savršena pozornica, ljepša od mnogih velikih svjetskih dvorana gdje je svirao. Nije glazba samo tonovi, nisu samo tonovi. Za biti kompletan glazbenik moraš puno i promišljati i o sebi, i analizirati se, i kopati po sebi. Ti tonovi su zbroj svega šta mi jesmo i s kojom energijom ću ja nešto izvesti, s kojom energijom ću ja pristupiti, da li ću ja biti miran dok izvodim to nešto. Previše je tu parametara da bi mi samo sjedili doma. Bilo je naravno, u srednjoj školi sam znao vježbati po 12 sati, dnevno, na akademiji isto po 12, 10, 8 sati dnevno. Znao sam se ubijat, ne spavat noćima da bi vježbao. Imao sam sreće sa svojom glazbom proputovat dobar dio svijeta. Isto tako sa svojom glazbom sam održao 2 velike kineske turneje sa, ne znam, 15 gradova. Šta je za Kinu 15 gradova znači jako puno, jer smo između svakog grada putovali po 3-4 sata sa vlakom koji ide 300 na sat ili sa avionima. I bilo je lijepo naravno vidjeti te dvorane po 1000-2000 ljudi u njima.
svaki put spoznajem sve više da zapravo svi odgovori su i tako u nama i sve emocije su u nama i to nešto što ja doživim u Tokiju ili u Australiji ili na Novom Zelandu ili u LA-u na koncertu je nešto što ja imam u sebi. Prije svega moramo svaki put poginut, dati sve od sebe za našu glazbu, za interpretaciju, ko da sviramo za milijardu ljudi. Sve je sada, imamo samo sad i zato treba dati sve u ovaj trenutak sad. I evo sad šaljemo sve te neke lijepe misli u svemir, u želji za nekim lijepim putovanjima koji tek dolaze. Krajem ovog mjeseca brojne će se djevojke boriti za titulu Miss Supranational Hrvatske. Prije finalnog izbora koji će se održati u Splitu, svaka od njih morala je proći regionalni izbor, a naša ekipa bila je na onom u Koprivnici. Održan je regionalni izbor za Miss Supranational Koprivničko-križevačke županije. Izbor u kojem je sudjelovalo 7 djevojaka uključivao je Koprivničko-križevačku, Virovitičko-podravsku, Bjelovarsko-bilogorsku i Međimursku županiju. Čure ocjenjujemo, ajmo reći, i po izgledu i kako one nose tu odjeću koju smo izabrali od naših dragih sponzora. Ocjenjujemo ih od 1 do 10, a sada koja će dobiti 10, to ćemo još vidjeti. A evo i koje su se sve djevojke natjecale u regionalnom izboru. Imam 22 godine, studiram poslovanje i menadžment u Koprivnici na Sveučilištu Sjever. U slobodno vrijeme se bavim modelingom, manekenka sam, hodam po pistama, volim provoditi vrijeme iza objektiva i tako kratko. I volim provoditi vrijeme sa svojim životinjama, pomagati životinjama i ljudima. Evo kratko. Naravno, kao i svaka cura koja se ovdje prijavi, očekuje da će pobijediti. Ali prijavila sam se čisto zato što volim to i znati želje kako će nam biti. Na kraju smo stekle puno novih prijateljstva i baš mi je lijepo. Imam 25 godina i dolazim iz Koprivnice. Pa evo, prvostupnica sam ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja i trenutno radim kao odgojiteljica u dječjem vrtiću. Inače, ranije sam imala prilike sudjelovati na izborima ljepote. A prijavila sam se ovdje zato što mi je zapravo želja bila od uvijek natjecati se u svojoj županiji i smatram da kao jedna sad već ostvarena djevojka dajem odličan primjer drugim curama da se sve može postići i uskladiti. Imam 22 godine, dolazim iz Virovitice, završila sam ekonomsku školu, po slobodno vrijeme provodim sa obitelji, dečkom i prijateljima, idem u teretanu, volim vježbat, volim brinuti o sebi, zato sam se i prijavila jer volim lijepe krpice oblačiti. Voljela bih hodati jednog dana po pisti. Eto, vidim se u tome. Dolazim iz Bjelovara, imam 18 godina i idem u prirodno osnovno matematičku gimnaziju u Bjelovaru. U slobodno vrijeme provodim uglavnom s obitelji, prijateljima, volim dobru zabavu. Prijavila sam se uglavnom zato jer volim modu, volim gledat manekenke. Uglavnom, prijatelji su me potaknuli isto tako jer smatraju svi da imam dobru visinu za to. Smatram i ja, ali da, uglavnom, nadam se da ću uspjeti u tom, da će me to pogurnuti dalje. Dolazim iz malog mjesta u blizini Đurđevca, imam 18 godina i završila sam gimnaziju doktora Ivana Kranjčeva u Đurđevcu. U slobodno vrijeme čitam neku dobru knjigu, gledam film ili se pak družim s prijateljicama. Na izbore sam se prijavila jer me zanima svijet mode, htjela sam steći neka nova iskustva i prijateljstva. Imam 18 godina, dolazim iz malenog sela Virja, nedaleko od Koprivnice. Završila sam srednju strukovnu školu smjer ekonomist u Đurđevcu. U slobodno vrijeme to volim volontirati, pomagati drugim ljudima, bavim se šminkanjem ujedno, su me se i željela bi nastaviti se baviti. Imam 17 godina, dolazim iz manjeg mjesta pored Križevaca. Prijavila sam se iz razloga što je to jedno jako lijepo iskustvo i dobro, a i volim izazove jer mislim da je cijeli život jedan veliki izazov. A i lijepo je poznat nove prijatelje s kojima možemo kasnije biti u dobrim odnosima i imati lijepe uspomene.
Nakon izlazaka žiri je donio odluke. Mis simpatičnosti je Karolina Kemenović, mis fotogeničnosti Rebeka Vidić, te Abebek mis je elegancije, a mis catwalk Iva Hećimović. Druga pratilja je Maja Špoljar, prva Nancy Bednjančić, a laskavu titulu mis supranational regionalnog izbora odnijela je Patricija Markač. Uzbuđena sam, puna energije, ne znam uopće trenutno kad se dešava, budem tek sutra shvatila. Nakon regionalnih izbora, djevojke će se za titulu Hrvatske Miss Supranational natjecati na finalnom izboru, koji će se održati 28. srpnja u Splitu. Slijedi kratak reklamni blok, stoga ostanite s nama. U organizaciji udruge Rondo i umjetničko-dramskog studija Krid, a uz potporu grada Kutine i Pučkog otvorenog učilišta Kutina, i ove su godine održane radionice u sklopu projekta Odvaži se i kreni. Tijekom vrućih ljetnih dana u Kutini su održane zanimljive dramske radionice koje su otkrile nove talente. KT Talent 2021. pokazao je njih 15. Ove godine je došao različiti broj djece po uzrastu, što je bilo jako izazovno zato što na kraju se pretvorio cijeli program u rad sa djecom od 7 do 17 godina. Evo vidite, svi smo u poslu i ostajemo i bez daha koliko svašta nešto se sad iskristaliziralo što želimo pokazati. Dakle, došli su talenti koji su nadareni za glumu, za pjesmu, za ples, sviranje. I u ovih 5 dana moram priznati da u zadnjih 5 godina nisam se ovoliko na puno razina morala pokazati s njima i bilo je meni isto izazov zato što su djeca talentiranija, zapravo je još zahtjevnije raditi s njima i onda još veći i sebi ja postavljam izazov za raditi na kraju krajeva i odraditi program koji evo je sad iza nas. Program se zasniva na bazi šova u kojem polaznici pokazuju naučene dramske improvizacije i tehnike ukomponirane u jednu određenu priču. U svakom slučaju jedan sveobuhvatni program koji bi trebao biti zanimljiv svima, svim uzrastima i roditeljima i odraslima, ali i naravno djeci, našim posjetiteljima. Sretni smo što na kraju krajeva svake godine opstajemo i sve više djece koja su talentirana i koja zapravo i žele raditi. Evo i ljeti kada je vruće, oni uče tekst, rade sve što god treba, misle na rekvizite, na kostime. To su klinci koji obožavaju surađivati međusobno. Neki se nisu ni poznavali do sada, ali evo upoznali su se i to su sad nekakva prijateljstva. Unatoč epidemiji i svim drugim nedaćama koje su utjecale na život djece i mladih, njihovo okupljanje pokazao je kako KT Talent ima budućnost. Igrali smo se, glumili smo, pjevali smo, plesali smo. Bilo je zabavno? Da. Naučila sam se družiti sa drugim prijateljima i upoznala sam druge prijatelje. Ovo je zapravo bila i potvrda da su nešto stariji polaznici pravi prijatelji, jer kako su nam i sami otkrili, mališani su i više puta dobro znali nasmijati, no bez njih ovaj KT Talent ne bi bio isti. Nekoliko nas je bilo tih par puta, ovi mališani su najnoviji, ali uglavnom je atmosfera je baš super i društvo je sve, da, odlično. Jako volim KT Talent zato što je jako zanimljiv i volim pjevati, glumiti, plesat. I jednostavno, to mi je najomiljeniji hobi od svih ovih natjecanja. Jesi li ovdje prvi puta ili si prijašnjih godina dolazila? Ovo mi je treća godina za redom već. Da, jako je zanimljivo, svake godine učimo nešto novo i uvijek volimo se igrati. Kako si zapravo saznala za KT Talent? Jesu li te možda nagovorile prijateljice ili si ti možda nekoga povela ovdje? Pa ja sam to vidjela negdje poster, pa sam ona vidjela kao, i zato što volim ja jako pjevat. I onda, nakon što je Jukebox završio, onda sam upisala se to zato što sam htjela još pjevat i plesat i glumit. Dakle, tvoje ljeto je aktivno? Da, jako. Već dugi niz godina idem na KT Talent, jedino s iznimkom od prošle godine zbog pandemije. Na radionicama je uvijek bilo zabavno i
Mislim da sam jednostavno naučio kako poboljšati svoje vještine u glumačkom smislu. S obzirom na veselje koje je vladalo za vrijeme pripreme nastupa, dojmovi polaznika bili su i više nego dobri. Meni je ovdje bilo predivno. Mislim, prvo što zapravo nova prijateljstva su tu i zapravo nadopunimo te neke naše zapravo ciljeve u životu. Neko je za glumu, netko za ples, netko za pjevanje i zapravo sve to u jednom. S obzirom da su radionice bile ujutro, koliko ti se bilo teško ustati? Nije, ja sam jedva čekala svaki dan. Jesi li naučila nešto novo? Što ti je bilo najzanimljivije? Pa zapravo najzanimljivije mi je bilo pjevanje i gluma. Mama mi je to predložila i ja sam se složila s time. Mislila sam da će mi biti ovako jako zabavno i je. Što inače radiš tijekom ljeta? Pa nekad se igram sa prijateljima, kupam se u bazenu, malo gledam mobitel. Na ove ljetne damske radionice idem već 4 godine, ovo je 4. godina za redom, ali za 1. godinu sam saznala preko mame jer je mama prijateljica sa tetom Marijom. I kakva je teta Marija? Pa jako dobra. Što si sve naučila? Kako glumiti, kako se snaći u tom zapravo glumačkom svijetu? Pa eto, mi je već 2. godina i odlučila sam se prijaviti da si smanjim dosadu i da se još naučim glumiti i tako razne neke stvari. Kako ti provodiš ljeto u gradu? Pa družim se s prijateljima, idem na bazene, idem ovdje na Kate Talent. Tako. Zapravo ljetni praznici neće ti teško pasti s obzirom da imaš popunjen taj ljetni raspored. Da. I na samom kraju predstavljamo vam polaznika s najviše iskustva. Mladića koji pohađa srednju glazbenu školu u Zagrebu, ali nikad ne zaboravlja na svoj grad i aktivnosti u njemu. Tu sam počeo, volim glazbu, plesat to baš malo manje, ali volim pjevati, svirati. Promugao sam čak od pjevanja. S obzirom da si tu stvarno već dugi niz godina, možda si polaznik sa najviše zapravo utakmica u nogama na ovoj radionici. Kako je bilo, kako je zapravo suradnja s onima koji su možda prvi puta? Pa suradnja je sredno vrlo lagana i ekipa je odlična, mislim, nemam zamjerke. Slušaju li te mlađi? Slušaju, naravno. Polaznici i voditeljica pljeskom su proslavili uspješno ovogodišnju predstavu te najavili Kate Talent 2022. Tko zna do tada, možda pronađemo još neku mladu nadu nadarenu za glazbu, ples, glumu ili neki drugi talent. Tradicionalni Sisija Open Jazz i Blues Festival ove godine održan od 4. do 10. srpnja pod imenom Dani Jazza Damira Kukuruzovića. Na taj način čuva se sjećanje na gitarističkog jazz virtuoza iz Siska koji je preminuo krajem prošle godine. Dani Jazza Damira Kukuruzovića u atriju Gradskog muzeja Sisak doveli su neke od najznačajnijih predstavnika domaće jazz scene. Tradicionalna glazbena manifestacija koja je Sisak upisala na europsku, ali i svjetsku kartu jazz scene, nastavljena pod imenom Dani Jazza Damira Kukuruzovića, sjećanje je na gitarističkog jazz virtuoza, dobitnika ne samo najviših glazbenih nagrada, već i posthumno nagrade grada Siska za životno djelo. Ja volim reći da je nekako nebeskim prstom vođen ovaj festival se uistinu uspio evo do sada ovih par dana unazad i s lijepim vremenom održati, a navodno će tako biti i do kraja festivala. Uistinu smo uspjeli dobiti ove godine na jazz festivalu onako krem de la krem. I sami smo se tako nekako zaključili ljude koji su dali nekakav svoj doprinos ovogodišnjim danima Jazza Damira Kukuruzovića kao nastavku Sisija Open Jazz and Blues Festivala. I sve ove dane je bio festival pun od Swing Againa s kojima smo otvorili ovaj naš festival, poslije toga Dixieland Band Čakovec, pa čak i oni malo recimo zahtjevni jazz Saše Nestorovića i Veljka Glodića koji su u konačnici promovirali ovdje i svoj album, a nakon njih nastupio i Branimir Bogunović Piv sa svojim Bogartom. I sinoć smo imali
Mavikan. Dani džeza drugačiji su ove godine i zbog samog mjesta održavanja. I nakon što je turistička zajednica gdje je Sisija Jazz Club bio dobila crvenu oznaku neuporabljivosti, mi smo u jednom trenutku tražili prostor u kojem bismo mogli svoj festival održati i sa ravnateljem Gradskog muzeja Sisak Vlatkom Čakširanom sam onako na brzinu nekako kliknula i s jedne i s druge strane rodila se ideja da bi ovo bilo izvanredan prostor. I tako mi se pokazao, što zbog publike, što zbog glazbenika kojima se prostor u istinu odlično dopao i evo, održavamo ga, mogu reći, stvarno fantastično. Ovogodišnji festival, iako bez svjetskih jazz glazbenika, okupio je ponajbolje predstavnike domaće jazz scene, među ostalim i Big Band iz Požege. Moram reći da mi je veliko zadovoljstvo što smo evo, tri godine za redom ovdje. Ovo je na prekrasnom festivalu, doduše ove godine na drugoj lokaciji i ono što ima onu mogu reći lošu notu koju ne želimo čuti, a to je da je ove godine to bez idejnog vođe začetnika i po meni od mlađe generacije najvećeg glazbenika s ovih prostora, Damira Kukuruzovića, mog prijatelja. Jako mi je žao što se to sve tako dogodilo i čast mi je da možemo svirati njemu u čast večeras i da se ovaj festival na kraju kraja ove godine i zove po njemu. Po glazbeniku, kaže Marijanović, koji je ostavio nemjerljiv trag na hrvatskoj glazbenoj sceni. Ta sposobnost da čovjek, pored toga što je vrhunski glazbenik, jer to naravno nije dovoljno da za čitavu priču, to je jedan bitan segment, najbitniji, ali nije dovoljno ta njegova komunikativna sposobnost da na kraju krajeva i dođe do svjetskih imena, dovede ih ovdje i nastupa s njima po Europi. Na kraju krajeva sposobnost i da iskomunicira lokalnu zajednicu, tu mislim na sve one koji imaju interes u kulturi da bi to podržali materijalno, da bi na kraju krajeva i odgojili neke nove naraštaje koji, kako čujem, svaku noć su ovdje, na svakoj večeri je prostor pun. Tako mislim da je taj doprinos ogroman. Big Ben Požega je ta jedna isto zanimljiva priča, prije 10 godina točno, evo ovo je zapravo 10. godina, je ta u kojoj smo počeli raditi. Ideja je bila došla slučajno, kad sam čuo imao sam studio i onda smo snimali neku smotru amaterskih puhačkih ansambala Slavonije i Baranje i kad sam čuo kako zvuči naš orkestar iz Požege, Trenkovi Panduri, rekao sam, pa čekaj, to se mora napraviti nešto više od toga, jer je fenomenalno. Baš su tada bili odlični i odmah nakon pola godine su je osvojili prvo mjesto na smotri amaterskih puhačkih ansambala u Novom Vinodolskom, što je za jedan amaterski sastav zaista i najveći tog tipa, najveći uspjeh u ovoj državi. I onda smo počeli raditi, eto, onda se to nešto onako zahuktalo, imali smo jako puno koncerata tijekom ovih 10 godina, najmanje, moram reći, u zadnje dvije godine, pogotovo prošle godine, zbog same te situacije oko pandemije, zbog nemogućnosti nastupanja javnog, a i čak onda potom i nemogućnosti držanja proba, jako je jednostavno su toliko restriktivna ta pravila bila da je to teško bilo održati, ali evo, nekako dižemo se, čak mogu reći življi nego prije, šta da radimo, šta nas ne ubije, to nas ojača. Već za kolovoz najavljena je i promocija posljednjeg albuma velikog sisačkog jazz glazbenika Damira Kukuruzovića pod nazivom Smile. Iako je nosio nekako drugačiji radni naslov, ali smo njegov Jelenji iz Brunulić i ja se dogovorili da bi možda bilo najbolje da pjesma Smile se nalazi na najnovijem albumu, da ga takvom i nazovemo. Nekako je taj osmijeh bio leitmotiv njegovog življenja. I zaključit ćemo promocijom albuma ovo ljeto, 20. kolovoza na Damirov rođendan, gdje su nam svoj dolazak već potvrdili i gosti kao što su Zoran Predin, Miro Ungar, Vesna Čipčić i naravno nekakvi svi glazbenici koji su u ovih unazad 15 godina, koliko se Damir intenzivno džezom bavio, surađivali s njim. Yeah.
jedni od najpogođenijih tijekom pandemije su pjevači, kojima je zbog epidemioloških mjera rad, nažalost, bio odgođen za neka bolja vremena. Koliko je to utjecalo na njih i jesu li stvarali u tom periodu, te kada i gdje ćemo moći uživati u njihovim koncertima, otkrili su nam Alka Vujca i Dražen Zečić. Fanovi Alke Vujice i Dražena Zečića zasigurno imaju očekivanja. A pitanje je imaju li očekivanja i ovih dvoje glazbenika koji su se predstavili s novim pjesmama na 61. Splitskom festivalu. A pa kao dama sad ću vam reći par stvari, samo sa trenutak da malo... Dakle, gledajte, nemam nikakvih očekivanja. U današnjem vrijeme bilo šta očekivati, osim toga da se ujutro probudim i budem zdrav, previše, vjerujte mi. Ne očekujem ništa, daj Bože zdravlja. Evo sad ću vam ja reći, moja glavna knjižica je Isuse, ti odluči. Znači, ja svako veče imam tu knjižicu, to mi je mama poklonila, i ja se uzdam u Isusa i kako on kaže da će biti, ja sam to prihvatila. Evo, ja mislim da i Zeko se slaže sa mnom. Jasno, Bože, u tvoje ruke, pa šta bude. Kako svima, tako i nama. Da. Kako izgleda kalendar vaš? Ako i svaki, znate, svake godine se mijenja, ali ako mislite na to, na glazbu, sve što se dogovorili, sve se otkazalo. Ali hvala Bogu, opet smo rekli da nam Bože zdravlja, sve ćemo mi nadoknaditi. Vaš? Pa, znate šta, imam jedan nastup u Hercegovini, ali ne smijem govoriti o tome. Samo jedan? Možda i to otkažu. Ne, sve je otkazano. Otkazat će ga 100%. Sve je otkazano. Draga moja, sve je otkazano. Meni samo nije jasno zašto otkazuju naše koncerte, gdje bi se ljudi doista koji vole glazbu družili i uz maske. A ja sam nedavno putovala na Hvar sa našom poznatom kompanijom, neću reći kojom, svi su bez maski. Osim konobarica. I ja pitam, je li ovdje obavezno nositi masku kad se uđe u brod? Kažu, pa je. Ja kažem, zašto niko ne nosi osim mene? Kaže, pa ne mogu ja njih tući. Ja kažem, možete im naplatiti kazne. Znači, mislim da se ljudi definitivno trebaju osvijestiti i da ili neka nas zatvore na 2 godine, neka bude... I neka nam narede cijepljenje ili neka nas otvore, jel tako? Pa ko preživi, pričat će. Ajmo mi na malo vedriju stranu, a to je da i dalje stvarate i čuli smo prekrasnu glazbu. Zapravo, je li ovo sve što smo imali prilike čuti? Ima li nešto tu još skriveno, nešto što je tajna i o čemu ćemo tek saznati? Pa, mogu govoriti u svojima, ali mislim da i moja prijateljica Alka također ima, gledajte, stotine pjesama stoje negdje zakopane, kad ćemo ih izvući, vidjet ćemo, ali stvarali smo, ja sam završio album, pjesmu po pjesmu ćemo izdavati, ali to će nam vrijeme i okolnosti nametnuti, tako ćemo ih izbacivati, evo to je to. Ali vjerujem da i draga Alka isto ima tako u životu, samo je pitanje kad će ih istresti iz rukava. Je li to istina? Moram reći da sam cijelu zimu provela u Istri, svojoj rodnoj, sa svojom mamom. I da sam se dopisivala sa raznim autorima, između ostalog i sa mojom makicom Marijom Mirković, tako je i nastala Palmižana. I pisala sam, pisala. Imam jako puno pjesama, upravo pričam Zeki da imam i za njega neke tekstove. Imala sam puno inspiracije, puno mora, puno mira i zapravo za nas autore... Ovo je na neki način i bilo blagoslovno. Dobro vrijeme. Da. Dobro vrijeme jer smo imali mira, nismo bili u trci, odnosno bez laži ili nekih tehničkih namještanja, dodvoravanja publici, nego ono što je iskonski u nama, to izbaciti. Evo, hvala lijepo. To je bilo sve u nas jer ja stvarno moram popiti pivu, meni se usta osušila. Zadnja stvar, evo, jedna poruka građanima i svim vašim fanovima. Poruka. Neka i Bog čuva, da im Bože zdravlja, sve ostalo ćemo uhvatiti i stići. Neka ih Bog čuva i neka se čuvaju sami. Neka se cijepe i neka nose maske. Nije to tako strašno. Stvarno sam izgubila 3 frenda i umrli su od korone. Nije zezanje. Čuvajte se, ljudi.
Nakon kvalifikacijskih utakmica započeo je glavni turnir trećeg izdanja Zadarske ljetne lige. Pravi sportski ugođaj na terenima sportskog centra Višnjik, puno gledatelja, dobra košarka i zabava. Najbolja su pozivnica da jednu od večeri provedete uz sport i druženje na otvorenom. Tereni sportskog centra Višnjik lokacija je na kojoj brojni sportaši provode ljetne večeri. Bilo na treningu, bilo na nekom obliku rekreacije. Ja treniram tenis i super nam je tu trenirati na Višnjiku. Što radite ovdje kad dođete na trening? Napravimo kondiciju, dinamiku i skipove i tako to. Kako se tebi, Dario, sviđa ovdje? Pa odlično mi je i zabavljamo se puno. Jel volite ovdje dolaziti? Da. A od 20 sati sva je pažnja koncentrirana na košarkaške terene gdje je započeo glavni turnir trećeg izdanja Zadarske ljetne lige. Prošlog tjedna odigrane su kvalifikacijske utakmice i sve je spremno za nastavak turnira. Od 7 ekipa koje su sudjelovali u kvalifikacijama prošlog tjedna, u glavni dio turnira su ušli Bokanjac, prvak prve Zadarske ljetne lige i ekipa Melada 99. Kao što vidite, danas počinje ovaj glavni dio turnira u kojem sudjeluje 16 momčadi podijeljenih u 4 skupine. Kroz naredna 3 tjedna, od četvrtka do nedjelje, razigravat će se u skupinama, a dvije prvoplasirane ekipe i svake skupine plasirat će se u četvrtfinale i razigravati za prvaka treće Zadarske ljetne lige. Već tradicionalno glavni turnir otvaraju pobjednici lanjske sezone. Glavni turnir tradicionalno otvaraju prvaci, a to su Swinga Staffordi koji trenutno igraju protiv Sabunjara iz Privlake. Zadnja četvrtina je napeto, je puno ljudi, tako da zadovoljni smo početkom, a nakon njih u 22 sata igraju Kukljica i Smiljevac. U prvoj utakmici turnira na terenu su bili prošlogodišnji pobjednici Swinga Staffordi i Sabunjar iz Privlake. Pobjedu je odnijela momčad iz Privlake rezultatom 83-85. Drugi susret dana na terenu je sastavio momčad iz Smiljevca i Kukljice. Pa jedno super natjecanje, pre 3 godine kad se vratila ta ljetna liga, meni je to bilo super, ja sam tad još i mlađi. I stvarno, od kad je počela, volim igrati, eto igram već 3 godine za ekipu iz kvarta za Smiljevac. A spremali smo se, imali smo par treninga prije i eto, spremni da čekujemo i nadamo se pobjedi večeras. Svaka momčad ima visoke ambicije, iako se kreće odmah od razigravanja po skupinama. Očekujem da dobijemo svaku utakmicu, da odigramo muški i što više zabave, a favorite stvarno ne mogu prvo kolo reći, to ćemo tamo negdje pri kraj grupe. Smiljevac je na koncu odnio visoku pobjedu rezultatom 79-45. U sljedećim danima sve ljubitelje košarke očekuju brojne napete utakmice. Puno je tu poznatih imena sa košarkaških terena, pravih znalaca što je garancija dobre i atraktivne košarke. Titula pobjednika Zadarske ljetne lige pitanje je prestiža u gradu, stoga će momci na Višnjiku zasigurno dati sve od sebe na terenu. Dragi gledatelji, došli smo do kraja današnjeg ljetnog džira. Vidimo se sutra u isto vrijeme s novim pričama i događajima. Želim vam ugodnu večer.